ja sam uzela za zagovornika i gospodara svetog Josipa i njemu sam se usrdno preporučila. Jasno sam vidjela da me ovaj otac i moj gospodar izvukao s više dobra nego što sam ja od njega znala tražiti. U ovom filmu slijedimo svjedočanstva svete Terezije Avilske iz njezine autobiografije. Ne sjećam se dosad da sam ga išta molila što bi on propustio učiniti. Začuđujuća su stvar one velike milosti koje mi je Bog udjelio posredstvom ovoga blaženog sveca, kakvih me samo opasnosti oslobodio i tjelesnih i duševnih. Čini mi se da je drugim svecima gospodin dao milost da priteknu u pomoć u jednoj nevolji, a ovome slavnom svecu imam iskustva da pritekne u svim. Gospodin nam hoće pokazati sljedeće, kako je svetom Josipu bio podložan na zemlji, budući da ga je zvao ocem, a bio mu je hranitelj, mogao mu je zapovjedati na nebu, te on čini što god od njega traži. Htjela bih privoljeti sve da gaje pobožnost prema ovome slavnom svecu zbog velika iskustva koje imam s dobrima što ih postiže od Boga. Svjedočanstva svete Terezije Avilske o milostima koje je primila zagovorom svetog Josipa. To su doživjele također iz iskustva još neke druge osobe kojima sam govorila da se preporuče njemu, a puno je i onih koji doživljavaju ovu istinu iznova gajeći pobožnost prema njemu. Nisam upoznala osobu koja bi uistinu gajala pobožnost prema njemu i obavljala posebne službe, a da ne bih vidjela kako je uznapredovala u kreposti. Jako koristi dušama to što se njemu preporučuju. Čini mi se da ima nekoliko godina kako od njega svake godine tražim nešto i to uvijek biva ispunjeno. Ako je molba malo iskrivljena, on je ispravlja za moje veće dobro. Jedino molim za ljubav Božju da to kuša onaj tko mi ne bude vjerovao, pa će iz iskustva vidjeti kako je veliko dobro preporučivati se slavnom patrijarhu i gajiti pobožnost prema njemu. Osobito bi mu osobe od molitve uvijek morale biti naklonjene, jer ne znam kako se može misliti na kraljicu anđela za onog vremena kada je toliko prošla s djetetom Isusom, a da se ne zahvaljuje svetom Josipu na dobru kojim im je pomogao u tome. Tko ne nađe učitelja koji bi ga naučio molitvi, neka uzme ovoga slavnoga sveca za učitelja i neće zastraniti na putu. Evo kako je sveta Terezija Avilska u bolesti štovala svetog Josipa. Kako sam vidjela koliko sam nepokretna, a tako mlada, i što su mi učinili ovozemaljski liječnici, odlučila sam uteći se onim nebeskima da me izliječe.
Još uvijek sam željela zdravlje, premda sam bolest s velikim veseljem podnosila, no još uvijek sam mislila da bi zdrava puno više služila Bogu. U ovome je naša obmana, što se po svema ne prepustimo onome što čini Gospodin koji najbolje zna što nam odgovara. O Josipovoj materijalnoj pomoći Terezija svjedoči. Jednom, kad sam bila u stisci, a da nisam znala što mi je činiti niti čime platiti nekoliko radnika, ukazao mi se sveti Josip, moj istinski otac i gospodar, te mi priopćio da mi neće nedostajati novaca, te neka ih unajmim u posao. To sam i napravila bez prebite pare, a gospodin me opskrbio na način da su se čudili oni koji su to čuli. O mističnoj milosti pod misom Terezija svjedoči. Na blagdan uznesenja naše Gospe 15. kolovoza 1561. zahvatio me tako veliki ushit da me gotovo obesvijestio. Sjela sam i čini mi se da nisam mogla čak ni misu čuti. Činilo mi se da vidim kako mi oblače vrlo bijelu i sjajnu haljinu, no u početku nisam vidjela tko mi ju je oblačio. Zatim sam vidjela našu Gospu s desne strane i svojega oca svetog Josipa s lijeve. Oni su mi oblačili tu haljinu. Shvatila sam da sam bila očišćena od svojih grijeha. Kad sam bila odjevena, učinilo mi se da me primila za ruke naša Gospa. Rekla mi je kako joj pričinja veliko zadovoljstvo moje služenje slavnom svetom Josipu, da vjerujem kako će se izvršiti ono što sam htjela od samostana i da će se u njemu služiti gospodinu i njima dvoma, neka se ne bojim da će ikada biti loma. Makar poslušnost na koju se obvezujem ne bila po mojoj volji, jer će nas oni čuvati, te da nam je njezin sin već obećao da će biti s nama, pa mi kao znak da će se to objasniti daje ovaj nakit. Činilo mi se da mi oko vrata stavila prelijepu zlatnu ogrlicu, a na nju pričvršćen križ neprocjenjive vrijednosti. Ja sam uzela za zagovornika i gospodara svetog Josipa i njemu sam se usredno preporučila. Jasno sam vidjela iz ove nevolje, iz drugih još većih, u vezi s čašću i duševnom pogibelji, da me ovaj otac i moj gospodar izvukao s više dobra nego što sam ja od njega znala tražiti.